Naša delegacija vratila se u Bosnu i Hercegovinu nakon završenog samita u Čikagu. Nažalost, Bosna i Hercegovina nije dobila zeleno svjetlo. Osnovni razlog za neaktiviranje mapa je što pitanje vojne imovine još uvijek nije riješeno. Iako su postojale naznake, za Bosnu i Hercegovinu nije aktiviran MAP program na tek završenom samitu zemalja članica NATO-a u Čikagu. Sudionici tvrde, nismo išli zbog prijema u NATO, već da budemo ravnopravni sudionici. Omu članovi delegacije BiH koji su sudjelovali na samitu u Čikagu očekuju da će akcijski program za članstvo u NATO-u biti aktiviran u rujnu, a da ćemo biti pravi članovi alijanse do 2014. Ono što je posebno važno, to je da je otvorena mogućnost i da smo dobili vrlo jasnu poruku da sljedeći samit 2014. može biti samit proširenja, ne samo kad je u Bosni i Hercegovini u pitanju, nego mnoge druge zemlje aspiranti koje su ovdje od Crne Gore, Makedonije i drugih.